Ebu Rezin, dok je boravio na sofi, poslanik sallallahu alaihi wasallam mu je davao posebne instrukcije kako će spominjati Allaha i pod kojim će uvjetom biti mu jezin. Mnogo je spajao i udruživao ljude radi uzvišenog Allaha. Vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam mu je rekao: Ebu Rezin, kada se osamiš, pokreći svoj jezik spominjajući Allaha, jer ti se računa da si u namazu sve dok spominješ svog gospodara. Ako si s ljudima u džematu, računa ti se namaz u džematu, a ako si sam, računa ti se namaz posebi obavljen. Ebu Rezin, kada ljudi budu ustrajavali u noćnom namazu i dobrovoljnom postu, ti ustrajavaj u iskrenom savjetovanju muslimana. Ebu Rezin, kada se ljudi okrenu borbi na Allahovom putu, nastoji da i ti stekneš njihovu nagradu tako što ćeš se držati mesdžida u kojem ćeš biti muezin, a za svoj ezan ne uzimaj platu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao i sljedeće: Hoćeš li da te uputim na ono što se oslanja čitava ova stvar sa kojom ćeš postići dobro i ovoga i onoga svijeta? Drži se sijela ljudi i zikra. Kada se osamiš, pokreći koliko god možeš svoj jezik spominjajući Allaha. Voli radi Allaha i mrzi radi Allaha. Da li si osjetio, o Ebu Rezine, da čovjeka kada izađe iz svoje kuće u namjeri da posjeti svoga brata, prati 70.000 meleka koji na njega donose salavat? Naš gospodaru, on spaja ljude radi tebe, pa ga učini postojanim. Ako se budeš mogao po ovome vladati, postupi tako. Ebu Hureyre prenosi hadis od poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Svaki čovjekov posao se višestruko nagrađuje. Dobro djelo se nagrađuje od 10 do 700 puta osim posta, jer Allah uzvišeni je rekao: On je moj i ja za njega nagrađujem. On ostavlja svoje strasti i hranu radi mene.